Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Naš grad. Ovoga puta idemo pa relativno blizu Osijeku. Idemo do općine Petrijevci. U goste smo pozvali načelnika Ivu Zelića. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobar večer vama, svim gledateljima, posebno s područja općine Petrijevci. Da, jer u biti ovih idućih 40 minuta, sat vremena, vjerojatno će najviše zanimati upravo ljude koji žive na području vaše općine. Nismo se dosta dugo vidjeli u ovom ovako nešto obimnijem obliku. Redovno, naravno, pratimo što se događa u općini Petrijevci, ali ovo je prilika da u stvari pretresemo sve one aktualnosti vezane uz vašu općinu. Pa kako smo i sa ostalim načelnicima kretali razgovor sa 2020. i s tom nesretnom koronom, tako ću i vas upitati kolike je posljedice pandemija ostavila i ostavlja li ih još uvijek možda na vašu općinu. Pa korona i ova pandemija, kao i na sve druge općine, sve druge stanovnike, praktički ostavlja jednako. Ovo samo ponašanje da više nema nekog druženja, rekao bi slobodnog kretanja, dovodi već do jednog poremećaja među ljudima. A evo, Petrijevci, kao i sva druga naselja, nije nas mimoišla korona. Po nekim pokazateljima koje sad imam, je više od 160 bilo do sad zaraženi. Evo, tako da, gledajući cijelu situaciju, živimo jednako kao i svi ostali. Ono što pokušavamo napraviti da u ovim uvjetima sav naš rad prilagodimo, pa i ono vrijeme kad je bilo praktički zatvaranje, općina Petrijevci je radila, rekao bi, normalno u tim uvjetima. Radili smo i da nisu mogle stranke ulaziti u općinu, radili kroz prozor, telefonom, mailovima, porukama, ali evo, uglavnom, nijeko od naših mještana nije uvijek uskraćen za bilo kakvu informaciju, neko rješenje, odluku ili bilo koju drugu pomoć. Pa evo, mogu reći da smo i uskrsnice, božićnice uspjeli podijeliti na taj način. Je bilo malo, naravno, neobično ljudima kad se nije moglo ući unutri, pa išlo na njihove žiroračune. Sad evo opet radimo da se isplaćuje u gotovini. Uglavnom, i mi smo se prilagodili situaciji kao i svi drugi. Nažalost, to je jedna, bi rekao, i bit će i dugotrajna posljedica na sam odnos među ljudima. Da. Iako bi svi mi volili da budemo u onom priješnjem normalnom, a ne neko novo normalno, ali evo, takva je situacija, prilagoditi se mora, rješavati se mora, ali iskreno se nadam, evo, da će i tome doći kraj i da ćemo se mi ipak vratiti u jedan normalan život. Ono što je bitno u ovom trenutku reći da smo se i mi prilagodili da pomognemo i našim gospodarstvenicima. U onom trenutku kad su bili zatvorene, ne znam, ugostiteljski objekti i sve drugo što smo imali, i oslobodili smo i komunalnih naknada za sve mjesece koje nisu radili. I sad je isto, evo, do sad smo isto u ovom trenutku ih oslobodili, iako rade do samo ove vani ljetne bašće. Mi ćemo, evo, imati sutra na vijeću da ih ipak oslobodimo do kraja lipnja. Vjerujem da će to vijeće i osvojiti. A isto tako da ćemo isto zakup koji su imali, tako da neće platiti ni zakup u vrijeme kad se ne plaća komunalna naknada, s tim da smo prošle godine oslobodili plaćanja, znači, ovog prostora gdje su ljetne bašće. To ćemo predložiti vijeću sutra i da to bude u ovoj godini, bez obzira da li će ih pustiti raditi ili ne raditi, ali evo, jedna mala potpora i od strane općine Petrijevci. Svako u skladu sa svojim mogućnostima. Država ima više novca, više pomaže, no čini se da ljudima dosta znači i ta dobra volja i razumijevanje koje općine pokažu da su spremne pomoći. Pa makar, evo, možda mali iznos, ali u onom ukupnom trošku koji svaki obrtnik ili gospodarstvenik ima, znači i malo puno. Pa svakako, mi se moramo prilagoditi. Ne može općina pomoć kao neki veći grad ili grad kao županija, odnosno država. Ali evo, ono što mi možemo napraviti, mi smo napravili. Ali evo, u razgovoru i sa vlasnicima ugostiteljskih objekata, i njima svaka kuna znači. Znači, i ta potpora je dobrodošla.
Da. Koliko je pandemija utjecala na planove općine u 2020. godini? Jeste li uspjeli odraditi i izrealizirati sve što ste planirali? Ma kad su u pitanju projekt investicije, mogu reći da smo mi praktički sve odradili. Uh-huh. Ono gdje se najviše odrazilo, to je na ovom društvenom životu. Da. Znači kulturna, zabavna, sportska događanja. I evo upravo što sam imao u izvješću načelnika i za prvih pola godine, evo sutra je izvješće i za drugu polovicu godine, je upravo naglasak na tome. Gledajući u Petrijevcima je ostvaren jedan ogroman projekat kao što je obilaznica oko Petrijevaca koja je duga 3,88 km, međutim što je nama donijelo? Donijelo jedan mir, jednu čistoću zraka, nema buke, ali ono što je najbitnije unijela je sigurnost građanima, ali i svim sudionicima u prometu koji su prolazili kroz Petrijevce. Zatim mi smo u 2019. započeli, evo cijelu ovu 2020. godinu, odnosno i 21. biciklističku stazu. Uh-huh. Od Petrijevaca do Satnice, vrijedno 6.300.000. Radovi su išli totalno prema planu. Prema tome, u tom dijelu se nije osjetilo. Isto tako, sustav odvodnje otpadnih voda za područje općine Petrijevci, kao i za Bizovac, tu smo zajedno sa gradom Valpovom, Belišćem, općinama Joškoška i Marijanci, i ti radovi su tekli prema predviđenom planu. Isto tako smo radili i na uređenju, odnosno rekonstrukciji upravne zgrade DVD-a Satnica i izgradnje novog garažnog prostora, i ti radovi su išli isto u jednom pravom dinamikom. Evo kako je bilo planirano, ove godine bi negdje do kraja travnja i taj dio završili. Na tome sve investicije su išle, onaj dio uređenja na zgradama, ne znam, sve smo planirano završili na zgradama oproštaja na groblju u Petrijevcima, u Satnici, na zgradama nogometnih klubova, održavanjem ostalih zgrada. Znači, taj dio je išao, međutim, nažalost, ovaj društveni dio, osim samog početka godine kad smo proglasili najbolje u športu, kad smo imali poklade, evo već dan općine prošle godine nismo mogli organizirati, pa čak nismo mogli ni cvijeće kupiti da bi odnijeli našim umrlim vijećnicima, poginulim braniteljima. Ali smo evo i žetvene svečanosti koja je prepoznatljiva manifestacija održali u jednom skraćenom obliku. Prilagodili smo se da može biti 100 ljudi najviše. Mm-hmm. Tu održali i na otvorenom. Znači, držali smo se svega onog što je bilo moguće napraviti, ali zaista je to malo odrađeno u tom društvenom dijelu i mislim da se među ljudima upravo ta događanja, kulturna, zabavna i sportska, jer nisu održana ni sva natjecanja u nižim rangovima. Rangovima, profesionalne lige su nešto drugo. Tako da, evo, u tom dijelu se najviše osjetilo. Da, i to je nažalost ono što kažu i stručnjaci, što će i ostaviti najdugotrajnije posljedice, posebice na ove mlade generacije koje bi sad trebale taj društveni život nekako imati na najvišoj razini. Nažalost, oni su uskraćeni za jako puno toga, posebice možda se tu taj sport koji ste i vi spomenuli treba istaknuti, koji daje onaj nekakav poseban dio odgoja tim mladim ljudima koji jako puno dobiju kroz taj sport koji se odluče baviti njime. Ma, svakako. Osobno sam isto igrao 14 godina rukomet, 3 godine nogomet i dugo godina igrao i mali nogomet. I znam šta je to druženje i prije i poslije utakmice, i dolasci na trening, slušanje trenera, starijih ljudi oko sebe. Ipak se stiču i neke navike, odgovornost, jedna socijalizacija u društvu. I upravo je ovaj dio, vjerujem i da će najviše ostaviti traga, ali ipak imam jedan dio, najbitnije je da svi ostanu živi, zdravi, da će još sa više volje, želje, žara ući u nova natjecanja, u nove treninge, nova druženja, nove zabave, i evo, vjerujem svakako u bolje, ljepše sutra. Da. Idemo se malo vratiti još na obilaznicu koju ste spomenuli. Znalo se pričati o tome što će
selu kao što su Petrijevci. Obilaznice su za velike gradove. Međutim, dobrobiti i u stvari i poanta čitave priče, rekli bismo, nije bila ta da vi sad želite obilaznicu čisto zato da promet ne bi išao kroz selo. Puno se toga dobilo otkako je onaj teški, veliki promet izmješten iz samih Petrijevaca. Pa svakako, nismo mi to radili obilaznice radi obilaznice, da ne kažem za neko pomodarstvo. Da. Ona je zaista bila korisna. Iz Hrvatskih cesta predsjednik uprave, gospodin Josip Škorić, je jako dobro rekao na uvođenju radove. Naši razgovori su krenuli negdje u jesen 2006. proljeće 2007. Gdje je bilo zaista nekoliko i teških prometnih nesreća. Bilo je poginulih vozača, putnika, nažalost biciklista, pješaka. Uglavnom, bilo je vrlo opasno jer u jutarnjim satima kad djeca idu u školu, to zaista moram naglasiti da sa južne strane naše ceste živi oko 80% stanovništva u Petrijevcima. A rekao bi da je preko 90% svih institucija sa sjeverne strane. Znači da je veliki broj ljudi od najmlađih do najstarijih trebao proći. Jer s druge strane je bila i crkva, i ambulanta, i vrtić, i škola, i groblje, i vatrogasni društvo, odnosno vatrogasni dom gdje se puno toga održava, i nogometno igralište, i sama općina je smještena sa sjeverne strane. Znači, ja vjerujem da je 2,5-3 tisuće prelazaka moralo biti, da svaku prešao jednom ili da je svaki drugi prešao jednom dva put na dan, da. A morao je dva puta. Kad ode, morao bi se i vratiti. Prema tome, zaista je bilo neophodno. Ja sam zahvalan Hrvatskim cestama, zahvalan ministru gospodinu Butkoviću, koji su zaista imali razumijevanje da to nije obilaznica radi obilaznice, da. Već zaista zbog sigurnosti građana. Često puta znam dobiti primjedbu, pa ne znam, grad, evo još Virovitica nije završila, jedna Požega nema, ili ima tu još zaista puno većih gradova koji nemaju, a ovo nije bilo iz neke mode, iz neke hvale, već zaista iz jedne potrebe. Evo, kažem, uz mir, uz manje buke, čistoće zraka, da je broj jedan sigurnost građana i s time smo postigli. Ja još nisam, evo ovih gotovo godinu dana će biti 29.6. da je otvorena, da je još bio neko, da je biciklista, pješak udaren tu. Neki uvijek mali, sitni prometni nezgoda će biti, ali evo, ni jedne posljedice do sad nije bilo s nekom žrtvom da bi to bilo. Evo, i sam taj dio da samo jedan život spasimo u 10 godina je već puno. Da, a u krajnjem slučaju nije vaš problem što netko nešto nema, vaše je da rješavate jasno, problematiku svoje općine. Apsolutno, mi smo da rješavamo naše, drugi će svoje, ovo je bila zaista potreba. Evo, ja sam zahvalan Hrvatskim cestama, ministarstvu koje je imalo razumijevanje. Kada govorimo o 2021. godini, kako ćete sad nadmašiti ovu obilaznicu, da se tako izrazim? Uvijek imate nekakve velike, uvijek imate neke kapitalne projekte. Što ste za 2021. smislili? Pa u svakom slučaju, onaj dio što bi rekao Petrijevce daje prepoznatljivom, mislim na općinu, da uvijek neke projekte završavamo, neki su u tijeku, neki se započinju, za neke pripremamo projektne dokumentacije. Tako će i 2021. biti. Završit će se biciklistička staza negdje do kraja srpnja. Evo, od Petrijevce i Satnicu ćemo spojiti. Kapitalni je to dio od 6.300.000. 4.108.000 smo već potpisali ugovor dobivanja od aglomeracije Osijek, znači evropska sredstva. Od ovih 2.200.000 natjecali smo se za sredstva od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Evropske unije. To je ona potpora ministarstva za projekte koji se financiraju iz Evropske unije. Isto smo predali naš zahtjev i prema županiji. Imamo izuzetno dobru
suradnju i sa županijom, ministarstvom. Vjerujem da ćemo dobar dio sredstava od ovih 2 milijuna i 200 ostvariti preko njih, ali isto tako i općina Petrijevci je spremno ušla da možemo oko 1 milijun kuna i mi sufinancirati, odnosno financirati biciklističku stazu, jer nam puno znači povezati Petrijevce i Satnicu. Isto tako sama sigurnost biciklista i pješaka će doći ponovo do izražaja. Uvijek je čovjek na prvom mjestu i kažem, svako stradavanje, ne mora to biti ni da je poginula osoba, ali i udarac, invalid i to sve, na kraju krajeva jedan stres za ljude koji sudjeluju u tome je vrlo bitan. Isto tako u ovoj 2021. godini praktički ćemo završiti polaganje svih cijevi što se tiče sustava odvodnje i vjerujem završetak svih priključaka. Međutim, ono što nas u ovom trenutku zabrinjava je da još nismo započeli izgradnju sustava odvodnje, uređaja za pročišćavanje voda iz razloga što je još iz 2019. kad je u 8. mjesecu bio raspisan natječaj za izvođača, trajalo 8 mjeseci da bi se otvorilo, da bi na otvaranju u travnju prošle godine 20. nije bio ni jedan ponuđač, što je zaista nas jako iznenadilo. Mnogi su davali primjedbe, treba ovo, treba ono, i međutim mislim da bi ta javna nabava, da se tu mora poraditi puno na tome, da se ne može toliko otezati, da ljudi imaju svoje značajne projekte koji život znače, a sustav odvodnja sigurno je, i on je najznačajniji za nas, evo, u ovom, rekao bi, kratkoročnom razdoblju ispred nas, i mi ćemo sve ovo napraviti što se tiče i sekundarne mreže priključaka, ali evo, vjerujem, bio je drugi natječaj, bilo je 3 ponude i da će se između njih izabrati, da ćemo evo u prvoj polovici ove godine i započeti sa izgradnjom uređaja, što znači da bi do kraja iduće godine mogli priključiti praktički sve one kojima je priključak napravljen. A isto tako nije samo ovo Petrijevca, to je za Petrijevce, tu je i naselje Ladimirece koje pripada gradu Valpovu i općina Bizovac. Mm-hmm. To je naš zajednički uređaj za ekvivalent stanovnika 9800. Prema tome uvjeren sam da ćemo to ipak iduće godine 22. privesti kraju. Isto tako kad gledamo da ćemo u ovoj godini završiti uređenje, odnosno rekonstrukciju zgrade DVD-a u Satnici i ovaj garažni dio, da ćemo dati na upotrebu našim vatrogascima. Isto tako ćemo pomoći da se i u dobrovoljno vatrogasno društvo Petrijevci, koje je isto proširilo svoj garažni dio i jedan dio prostora gdje održavaju sastanke, da ćemo njima dati potporu financijsku da i taj dio završe. A na zgradi nogometnog kluba Omladinac natjecali smo se prošle godine i ostvarili prvo energetsku obnovu preko Fonda zaštite okoliša i energetske učinkovitosti. Prošle godine smo potpisali ugovor sa agencijom u poljoprivredi, smo imali mjeru 741, natjecali se za uređenje krovišta koje smo napravili prije nove godine. U ovoj godini, evo, trenutno se radi i vjerujem do kraja tjedna da će se završiti unutarnje uređenje slačionica, prostora za sastanke, bifea, a do kraja travnja trebaju biti završeni manipulativni prostori oko zgrade, tako da je za nas vrlo bitno i da uredimo evo do kraja i na nogometnom igralištu Omladinac. Ono što je vrlo bitno za nas u ovoj godini, da smo evo trenutno u izradi projektne dokumentacije, odnosno uskoro predajemo i zahtjev za građevinsku dozvolu, jer projekat smo napravili, troškovnik napravili, za uređenje potkrovlja zgrade dječjeg vrtića. Želja nam je da se proširi kapacitet. Naš kapacitet je 42 djece. U ovom trenutku baš imamo 42 djece i nemamo zahtjeva, međutim želili bi da što prije, i predali smo zahtjev za natječaj
koji je bio raspisan prošli, do sad, u stvari do 18. ožujka, tako da bi se natječemo kod Ministarstva demografije za uređenje upravo tog prostora u potkrovlju. Tu bi dobili da imamo možda negdje oko 65 djece kapacitet, s tim da bi onda najstarije prebacili u potkrovlje, a dole bi ostavili i takozvane jaslice, da i najmlađi mogu doći u vrtić. Ovo je zaista jedan dio prema mladima i to nam je želja. Isto tako imamo osnovna škola Petrijec ima maksimalnu potporu za projekat dogradnje ili proširenja zgrade. Tu fale 4 prostora i na taj način bi riješili da idu svi u jednu smjenu, odnosno ova prije podnevna smjena, i imali bi i mogućnost produženog boravka i zaista bi bio taj jedan iskorak prema njima i to je sve o projekti koji treba ići. Naravno, uz ovaj dio kompletno mi smo predali u siječnju i natječaj Ministarstvo sporta izgradnja košarkaškog i teniskog igrališta i vanjskog fitnessa u sportskom, da kažem, onom parku u Petrijecima između dvorane i nogometnog igrališta Omladinac. Tako da, evo, zaista imamo niz projekata, imamo pripremljen i projektnu dokumentaciju za spojnu cestu, znači u onom dijelu komunalnog između novog naselja, ulice Reljkovićeve i Radićeve, tako da bi oslobodili i taj dio da cjelokupno naselje izlazi kroz jednu ulicu prema obilaznici, odnosno centru, i evo u tom komunalnom dijelu bi zaista puno mogli napraviti, odnosno u ovoj godini, ali isto tako završetkom sustava odvodnje. Kako koju ulicu završimo, tako ćemo ići na da posadimo novo drveće. Ulica, na primjer, Kolodvorska je prošle godine završena 100% i odmah smo u jesen izvršili sadnju. Tako, evo, želi bi u tom komunalnom dijelu kako koju ulicu završavamo da je odmah i uredimo do kraja, a imamo 3 ulice, naši sugrađani će znati, ulica Matije Gubca, ulica Štrosmerova, ulica Dore Pejačević i ulica Bregovita. U ovom trenutku radimo projektnu dokumentaciju da i njih završimo u potpunosti. To su stare ulice koje su uske. Išli bi na zatvaranje oborinskih kanala, dobili bi na širini ulice, ali i na jednoj uređenosti. Uglavnom, evo, pred nama je što se tiče samog dijela uređenja komunalnog, a moram naglasiti da bi, evo, osim zgrade Omladinca radili i na uređenju sale u domu Satnica, koja je zaista napravljena prije možda 10-15 godina, treba da doživi sad svoju jednu rekonstrukciju. Evo, taj dio ćemo napraviti u suradnji sa udrugama, ono što oni žele da se napravi, jer radimo za mještane Satnice, pitat ćemo njih onako kako bi oni to trebali. Vjerujem da ćemo to riješiti unutar mjesec dana i evo u proračunu imamo osigurana sredstva i taj dio ćemo napraviti. Isto tako u domu Satnica, onog trenutka kad vatrogasno društvo preseli ovaj novi prostor, uredit ćemo prostor taj gdje su oni bili za pjevačku skupinu Satničani. Udruga žena Satnice ima svoj prostor, taj ćemo osvježiti. Vjerujem završetkom toga da će biti jednostavno kompletno uređeno tu. Gledaju Satnicu, oni imaju i niskonaponsku mrežu, javnu rasvjetu, plin, voda, telefon, uredit će se vatrogasni dom, uređen je ovaj dom u Satnici. Općina je 160 tisuća financirala prošle i ove godine uređenje crkve Svete Katarine u Satnici, koja vjerujem da će biti privedena u prvoj polovici godine. Napravljen je ovaj kružni tok, uređen centar Satnice. Isto tako uređen je park s dječjim igralištem, vanjskim fitnessom. Uređena je zgrada oproštaja na groblju, groblje ograđeno, zgrada klimatizirana, imamo i
uređeno i hladnjaču za dva pokojnika, zaista jedan, da kaže, jedna sredina kojoj ne bi trebalo nedostajati ništa. Poslije sustava odvodnje u satnici ostaje uređenje nogostupa i oborinskih kanala. Na igralištu je sve uređeno osim energetske ovojnice i kosog krova, a to ćemo napraviti onog trenutka kad se pojavi natječaj od Fonda za energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša. Zaista, evo, imamo jedan dio ambicioznog ovog dijela da radimo. Projekte jednostavno imamo. Imamo i projekat za Dom kulture u Petrijevcima. Njeg ne može općina raditi sama, ali pojavom evropskih natječaja baš za taj dio kulturnih građevina, vjerujem da ćemo i taj dio ostvariti. On će biti sigurno negdje 13 do 15 milijuna kuna. Općina tu može sudjelovati do 10, možda i 15%. Znači, čekamo te natječaje, ali bitno da imamo projektnu dokumentaciju spremnu i da taj dio radimo. U 2021. godini neće se moći razmišljati o nekoj etno kući, ali ona je u jednoj perspektivi neophodna da bi taj turistički dio, osim naše crkve koja zaista ima zaštićene spomenike kulture, koja može vidjeti iz 1754. godine naše žetvene svečanosti, pa još etno kuća, Dom kulture, neki sadržaj, lov, ribolov, mogli bi i u Petrijevcima krenuti ka jednom turističkom dijelu koji, evo, na kontinentu sve se više razvija, da se i mi uklopimo u ovaj pravi projekat naše županije i da i mi damo svoj doprinos u tom dijelu. Da. Sad, dok se ovako slušam, stječe se dojam da u stvari i sa općinama je slična situacija kao i kod kuće. Imate kuću, odrađujete nekakve velike stvari, istovremeno se pojavljuju nekakve sitnije na kojima treba raditi i sve je to nekakav začarani krug. Kada čovjek misli da je sve završio, ipak se pojavi nešto novo, nešto je već dotrajalo od onoga što se prvo radilo i u stvari se neprestano ima na čemu raditi. Apsolutno. Kuća, evo, općina, županija, država, neću reći da je to isto, a samo u jednom većem opsegu, ali upravo tako. Jedan dio se završi, drugi dio se otvara i veže jedan dio na drugi. Isto tako, evo, jutro sam imao razgovor u općini gdje je jedan od poduzetnika došao interesirati se za jedan plac u gospodarskoj zoni. Evo, i tu smo napravili nove placeve, odnosno proširili postojeću zonu i trenutno je u procjeni građevinsko zemljište gdje trebamo dobiti suglasnost županije na cijenu po metru kvadratnom. A vjerujem da će, evo, novi saziv vijeća tamo negdje krajem svibnja ili u lipnju donijeti odluku i o natječaju i o tom našem gospodarskom programu. Znači, evo, zonu koju smo još 1996. godine započeli raditi, koja je zaista opravdala svoje nastojanja da se ostvari, jer ona je u ovom trenutku je negdje između 150-200 ljudi uposlenih. Taj dio će se širiti. Imamo 3-4 još upita naših sumještana koji bi nešto gradili, a svako radno mjesto, jedno ili 10, ali bilo bi dobro i da je više, je apsolutno puno znači za nas. Evo, i tu smo u izradi projektne dokumentacije, izrade natječaja, tako da, evo, želimo i u svim tim segmentima ići dalje. Znači, na kako se otvara, kako ljudi zahtijevaju i dolaze, i takav dio se mi prilagođavamo. Moramo reći da je iz druge strane obilaznice, ovdje kod gospodarske zone imamo negdje 84 tisuće kvadrata. Onog trenutka kad ovo popunimo, ne možemo od države tražiti da nam se da za zonu ukoliko nemamo pismo namjere, ukoliko zaista nije opravdano, a vjerujem da će doći vrijeme i za taj dio. Uglavnom, ovo ste u pravu. Uvijek završetak jednog veže drugo. Petrijevci, evo, osim ovog dijela, u ovom narednom razdoblju mora dati punu potporu i obrtnicima i OPG-ima, poljoprivrednicima,
Znači da bi i tu razvijali ono, ali tu dolazi u turizam upravo ovo što sam rekao i veže jedan dio s drugim. Izgradnjom doma kulture predviđen je i dio za turističku zajednicu ili turistički ured koji će u Petrijevcima dati onaj svoj doprinos. Kao što sam rekao, imamo i lov i ribolov i posjeta i žetvenim i crkvi i etno kući, pa upravo bi taj dio onih starina, jer žetvene su i naišle, odnosno nastale sa željom naših sumještana još od kulturno-umjetničkog društva 94. kad su održane prve, eto zahvaljujući ideji gospođe Katice Jung, koja je bila u to vrijeme u KUD-u, vodila i dramsku sekciju, a naravno onda je prihvatio i odbor, prihvatila općina. Evo, 26 žetvenih svečanosti je održano, pripremamo se i za 27. i vjerujem da neće i ova pandemija spriječiti baš u toj mjeri da ne možemo ništa održati. Volio bi da to bude u onom punom programu, međutim još jednom naglašavam, najvažnije je zdravlje naših mještana i svi drugi koji bi došli, a za ovo sve će biti vremena, vjerujem, žešće, bolje, kvalitetnije nego što je bilo. Da, sudeći prema svemu onom što ste sad pobrojali kad ste govorili o planovima i onome što će biti realizirano u ovoj godini, imate dobar projektni tim uz sebe. Pa ja moram reći da u općini zaista dobro surađuje ekipa, iako moram naglasiti da imamo pročelnika uprave, tajnica koja je ujedno i blagajnica, isto tako osobu kao više stručni referent za proračun, zatim za graditeljstvo, da kažem za prostorni plan, komunalni dio, jer ne možemo imati veći broj uposlenih, onda u jednoj osobi imamo više toga. Međutim, oni to rade dobro. U toj perspektivi, evo, kad ste rekli da se uvijek nešto otvara završetkom doma kulture, kad želimo i ovaj turistički dio, morat će se zaposliti još jedna osoba i za taj dio. Isto tako, ono što nam trenutno nedostaje, komunalni redar Poljar, i to će se realizirati u 2021. godini, jer je već predviđeno u proračunskim sredstvima. Uglavnom, mislim da će se stvoriti tim, ekipa, ali evo, imamo dobrih suradnika od projektanata i isto tako puno razumijevanje našeg vijeća koje evo zaista donosi odluke. Imamo potporu i građana, ima puno njih koji se razumiju, puno toga daje se i prijedloga. Radit ćemo ono što mislimo da je najbolje, ono što se pokaže. Evo, nemamo, da kažem, jedan uži tim koji će taj dio provoditi, ali isto tako smo naišli i sklopili ugovore za praćenje svih ovih projekata koji se financiraju od Europske unije. Pratimo i ovo, naša županijska razvojna agencija nam redovno šalje koji projekti, odnosno koje mjere dolaze za tu. Evo, na taj način se snalazimo, ali evo ja još jednom kažem hvala i našim djelatnicima uprave, vijećnicima i svima onima u Petrijevcima i Satnici koji pomažu, s naglaskom da imamo potporu i županijskih, od župana, njegovih pročelnika, zamjenika, isto tako da imamo dobru suradnju većim dijelom i sa našim općinama, sličnim nama, rješavamo kako to oni rješavaju. Neću reći da prepisujemo jedni od drugih, ali nikad nije sramota vidjeti nešto što je neko već dobro napravio, da se ne mora biti ono samo da je to nešto naše. Da. Svi mi imamo iste probleme, svi mi trebamo rješavati, pa zašto jedni drugima ne bi pomogli. I mogu reći da s kolega načelnicima evo naše županije pa i šire surađujem jako dobro. Da, spominjali ste vrtić proširenje, spominjali ste školu proširenje, što će reći da demografska situacija na području vaše općine i nije tako loša. Pa nije loša, iako kad sam pokušao analizirati i broj djece koji se upisuje u školu, nije adekvatno tom povećanju, ali je vidim jedna svijest kod roditelja da djeca ipak idu u vrtić, da je to zaista ustanova gdje oni stječu ono svoje prvu socijalizaciju, privikavanje na djecu, kasnije naravno polazak u prvi razred koji uvijek
bude šokantan, ali evo, oni se pripremaju kroz taj dio. Naravno da financiramo i malu školu u vrtiću i evo, na taj način zaista se stvara jedan dio. Upravo smo htjeli da osiguramo da svako dijete iz Petrijevaca i Satnice koje želi ići u vrtić, pa i ove jaslice, da damo priliku roditeljima, znači da mogu ići radit, jer ne mogu svi osigurati, nemaju svi baku da kod kuće pa da bi to mogli imati, a i da imaju, mislim da je djeci potrebno da dođu u vrtić. Isto tako kad pogledamo i ovo sufinanciranje općinu Petrijevci, vrtić košta godišnje više od 600 tisuća. Ako znamo da je naš osnovni proračun nešto manji od 6,5 milijuna, pa možemo reći da gotovo 10% damo za vrtić. Međutim, nije to, ja ne nazivam trošak, to je jednostavno ulaganje u djecu, ulaganje u mlade obitelji, jer oni plate 483 kuna po djetetu, a znamo da je negdje 1600-1700 kuna prava cijena. Da. Znači, sve ovo ostalo podmiri općina i evo, kaj, to je zaista ulaganje u djecu i u našu budućnost. A nadovezujući se na to, isto tako u osnovnoj školi, djeca imaju sad besplatan obrok. Županija, imamo ugovor sa županijom, 70% plati obrok, općina 30%, tako da djeca, odnosno roditelji, ne moraju ništa. Isto tako puno izdvajamo i sredstava da kupujemo ta nastavna pomagala. Pretprošle godine smo kupili 50 tableta za da ima svako dijete na stolu tu. Kad pogledamo i sama računala i sve ovo, da imaju jednu svoju opremljenu učionicu, a da ovi svi drugi imaju tablete, mislim da smo tu postigli jako puno. Isto tako sufinanciramo i troškove sportske dvorane sa 1/3 od 50 tisuća kuna godišnje. A tu su i naše udruge, tu je održavanje različitih priredbi, ono kad ne možemo na otvorenom, kad imamo božićni koncert, i tu evo, održavamo u dvorani i na taj način pomognemo i u financiranju troškova održavanja dvorane. Isto tako nagradimo uvijek učenika generacije, evo, što je jedan malo stimuliranje za djecu, a kad su u pitanju srednjoškolci, oni imaju besplatan prijevoz uz financiranje 75% države, 7,5% županije, općina plati 17,5%, iako smo imali ugovor na 10, ali onda bi oni bili roditelji, moraju, taj dio smo povećali, djeca idu besplatno. Ono što je za naše mlade vrlo bitno, mi nemamo natječaj za da bi sufinancirali ili financirali jedan dio troškova za studente. Mi svakom studentu u ovom trenutku, naravno koji se javio na naš natječaj, platimo 300 kuna mjesečno. Imamo u proračunu predviđeno, ukoliko ne dođe do nečeg značajnijeg zbog ove COVID situacije, da od školske godine 21/22 bude 400 s tendencijom da u jednom trenutku možemo svakom studentu platiti 500 kuna mjesečno, znači ovih 10 mjeseci koliko traje njihova, da kažem, školska godina. Kad su u pitanju mladi, evo, prilikom izrade projektne dokumentacije za izgradnju kuća oslobođene su komunalnog doprinosa, a evo od prošle godine, od 2020. imamo i poticajne mjere za mlade prilikom rješavanja svojih stambenih pitanja, a to je da im plaćamo 10% troškova, da li adaptacije, rekonstrukcije ili kupovine neke kuće, a ako kuća, odnosno ugovor više od 300 tisuća, znači 10% dajemo, ali maksimalno 30 tisuća, i to je jedna velika potpora. Prošle godine smo imali 5 mladih obitelji koje je taj dio iskoristilo. Ove godine, evo, vidim da je sad natječaj i ovaj APN krediti, kupovina, evo, bit će uskoro raspisani za ovu godinu, tako da će naši mladi ovo proljeće, ljeto, jesen moći doći sa ovim zahtjevom da se, evo, i taj dio troškova podmiri od nas.
To je ovaj dio što izdvajamo za mlade. Vjerujem da i sve obitelji ostale, da je bitno da li oni rade, ne rade, da, kakva primanja, ali evo ono što općina, pogotovo ja kažem i manje općine, jer općina Petrijevci ima 2870 stanovnika, evo proračun kao što sam i rekao nešto manje ili oko 6,5 milijuna, tako da mislim da izdvajamo puno u ovom trenutku da bi ipak zadržali naše mlade ovdje. Ne samo ovim mjerama, nego i ovim svim komunalnim uređenjima, zatim izgradnjom društvene infrastrukture, a pogotovo ovim, da kažem, dešavanjem manifestacija, kulturni, zabavni, sportski, ima i to svoj jedan uticaj da bi one ostali u Petrijevcu. Da, podizanje kvalitete života, kako to volimo reći. Petrijevci su relativno blizu gradu Osijeku, međutim, kad se gleda ona povezanost javnim prijevozom, situacija nije baš najbolja, kao u stvari ni u, mogli bismo reći, čitavom ovom našem prostoru. Međutim, inovativnošću pojedinaca može se doskočiti i tom problemu. Tako da smo evo nedavno saznali informaciju kako Petrijevci, sad ne znam u kojoj je točno fazi, trebaju dobiti ili već imaju svoj taksi. Pa evo, meni je drago bilo, malo me iznenadio kad je naš Perica, inače sin od mog školskog kolege, Nino Perica, došao do mene sa tom idejom. Što je trebao od nas? Suglasnost da može. Apsolutno tražio jedno parkirno mjesto koje će biti obilježeno. Naravno, i taj dio je bez naknade, da i mi pomognemo mladom čovjeku da se počne baviti. Tim je, evo, on je zadovoljan. Evo, grad Valpovo je dalo, općina Bizovac. Vjerujem da će uskoro i grad Belišće. Evo, moće voziti. Ja sam se isto malo iznenadio da ima toliko potrebe. Ali evo, dobro, to se najčešće radi i o nekim večernim satima, odlascima. Da. A kad je pitanje ovaj prijevoz, naravno da ovi prijevoznici voze na ekonomskoj bazi, i kad mi vidimo da nekad ima 2-3 putnika, da li je to opravdano ili nije. Međutim, naravno, kad je u pitanju onaj dio kad je škola, da taj dio ipak ima puno više učenika, ali opet s druge strane ne mogu imati svi automobil. Ima puno ljudi koji rade, ne znam, u bolnici, koji rade u nekim drugim firmama u gradu Osijeku, da je jednostavno potreba. Ali evo, i za neki izlazak, odlazak u Osijek ili na području Valpovštine, drago mi je da se pojavio i čovjek s takvom idejom. Mlad je, ja mu želim zaista jedan uspjeh od srca. Ono što mu općina Petrijevci bude mogla pomoć, na to uvijek može računati. Da, nasuprot ovim mladim ljudima, njihovim idejama i inovativnosti, stoji problem osoba koje su dugotrajno nezaposlene. Nažalost, u tom dijelu prednjače žene, ali onda se izrodio jedan jako dobar projekt kojeg provlačimo evo kroz sve ove emisije, kroz gostovanje svih načelnika, jer doista je vrijedan pažnje. To je projekt Zaželi, u kojem se može dobro pomoći i onima koji trebaju posao, ali isto tako i starijim mještanima, odnosno sugrađanima. Svakako, u prvom redu, projekt je zaista hvale vrijedan. Mi smo evo od 1. lipnja 2018. do 31. svibnja 2020. imali 2 godine, odnosno 24 mjeseca, uposleno 15 žena koje su skrbile o 60 korisnika. Svaka je imala taj dio. Taj projekt je vrijedio nešto više od 2 milijuna i 700 tisuća kuna. Međutim, kroz to vrijeme na početku je bilo malo nevjerice kod starijih. Da. Međutim, kad su vidjeli da te zaista žene se trude, da im urede, na kraju krajeva prave im društvo, donesu lijekove, hranu, da su im zaista od jedne
pomoć i koristi. Onda se pojavili drugi da bi, kad istekao ovaj dvogodišnji dio Zaželi, evo pojavio se ovo, praktički program Zaželi, odnosno zapošljavanje žena faza 2. Mm-hmm. I tu su se Petrijevci ponovo prijavili Zaželi još jednom u Petrijevcima. I evo program je započeo 1. listopada koji će trajati godinu dana, znači do 30. rujna ove godine. Tu je sad 20 žena, međutim sad svaka ima 6 korisnika. Mm-hmm. I evo skrbi se za 120 osoba. Isto tako i jedan dio programa je preko LAG Karašica, gdje imamo 3 žene su bile uposlene, znači one su skrbile od 12. Koliko u ovom trenutku imam informaciju, ponovo sad ide i ovdje Zaželi, da kažem, 2. Da. I po pitanju LAG-a da će tu biti 4 žene, i da, znači ako je tu 6, onda je to još 24, pa to je za 146 osoba se ipak neko brine. Ovo je projekt naš, ovaj vrijedi u ovom godinu dana 1.819.000. Znači evo iz ova dva projekta je preko 4,5 milijuna kuna, da. Ali ipak se zaposlilo evo nešto više od 20 žena, a ovih 146 korisnika je zaista dobilo jedan kvalitetniji život. Biti su to ljudi ili su sami ili su zaista zbog starosti ili bolesti nisu mogućnosti da se dobro kreću, da bi mogli evo imati sve uređeno kod kuće, da bi na vrijeme donijeli kruh, lijekove i sve ostale potrepštine iz trgovina. Isto tako vidim da i doprate do liječnika, da. Ili ako je potreba da nazovu i hitnu i to. Zaista jedna ovaj program koji apsolutno po meni se treba nastaviti i dalje, i vjerujem da će to na nivou države ili naših ministarstva, odnosno ovo povezano s Europskom unijom, da će taj projekt i nastaviti. Da, ponovno nas je doveo do one socijalne komponente koje smo i na početku zbog korone spominjali, koja doista jest vrlo bitna u životima svih nas. Apsolutno, dovela nas je do toga, ali evo i Petrijevci, vjerujem kao i ostale jedinice lokalne samouprave, isto ima i svoj socijalni program, mm-hmm. gdje evo uzet ćemo prvo umirovljenike i oni koji se dobro kreću i mogu, tu imamo uskrsnice i božićnice upravo gledajući na primanja. Naprimjer, ima evo sad za uskrsnicu, a isto i za božićnicu, 250 kuna dobiju svi oni kojima je mirovina do 1000 kuna, od 1000 do 1500 je 200 kuna, od 1500 do 2000 kuna koji ima mirovinu je 150 i od 2000 do 2500 100 kuna. Mm-hmm. Isto tako svima onima koji su imaju rješenje od socijalnog da su imaju potrebu, plaća se isto tako troškovi od jednokratnih pomoći do onog dijela podmirenja troškova stanovanja, ali isto tako kad dođe Božić, Uskrs i njima neki 30-40 paketa spremimo da bi oni dostojanstveno mogli proslaviti, odnosno doživiti Uskrs, Božić, i u tim paketima zaista bude, evo uzmo Uskrs od jaja, od šunke, od ne znam sok, keks, kava i je tako još nešto nekog voća. Uglavnom evo brinemo i za njih i evo upravo ćemo tijekom današnjeg popodneva i sutra isto tako nešto blizu 40 paketa ovaj podijeliti. A kad je Uskrs u pitanju, onda nismo ponovo zaboravili na najmlađe. U četvrtak smo kod djece u vrtiću, naravno paziti sve ove mjere koje jesu. Uglavnom, evo, starijima se brinemo oko socijalni program, pomognemo koliko god možemo, vjerojatno ni to nije dovoljno, ali evo, općina se zaista trudi kroz svoje programe, potpore, evo kako ste rekli, ovaj program Zaželi. Pa mogu još napomenuti da je općina bila jedna
ovdje uz, mislim, grad Našice koja je prošla i na projektu Kultura i umjetnost 54+, to je 2018. odnosno 2019. provođen taj projekt međugeneracijske dijela, odnosno potpore, znači za ljude starije od 54 godine. Tu smo imali različite njihove radionice, bavili se izradom predmeta, ne znam, od slame, imali su pjevački dio, bili su u posjeti, ne znam, HNK, u Vukovaru, imali su svoju jedno druženje u Velom Lošinju. Tako da smo i kroz taj dio, naravno, sudjelovali su i na manifestacijama u ljetu u Alpovačkom, žetvenim svečanostima, jer to je bio jedan program za ljude starije od 54 godine s područja općine Petrijec i grada Valpova, ali evo i općina je kroz taj dio programa uspjela nabaviti 300 stolica, 10 štandova, na ljetnu pozornicu postaviti novu rasvjetu i evo još nekih tako potrepština koje služe za manifestacije. Naravno, to je spremljeno u jedno od spremišta. Sve druge manifestacije s našeg područja, naše udruge kad nešto imaju, evo, taj dio mogu koristiti. Tako da je, evo, sve na dobrobit ljudi, na, rekao bi, evo, u tim programima idemo na natječaje, sve ono što može na bilo koji način doprinijeti ljepšem i kvalitetnijem životu i najstarijih i onima koje je možda o njima briga potrebna još više. Da. U svibnju su pred nama novi izbori. Vama kao jednom od najdugovječnijih, ako ne i najdugovječnijem čelnom čovjeku jedne jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj, pretpostavljam da su već ti izbori postali neka rutina. Pa evo, ja moram reći, osobno nisam opterećen previše s tim. Ja osobno želim, a to vjerujem da znaju praktički svi građani općine Petrijeci, da želim maksimalno napraviti sve što se može za bolji i kvalitetniji život svih građana, od novorođenih do najstarijih. Isto tako, sve udruge, ustanove znaju da mi je zaista stalo do kvalitetnog tog društvenog života. Nisam član, ne znam, organizacijskog odbora žetveni svečanosti ili bruljenja kukuruza u satnici reda radi samo da sam tamo. Jednostavno, sudjelujem s njima u realizaciji programa kao i svi drugi. Naravno, i onaj dio koji treba i načelnik odraditi ili predsjednik organizacijskog odbora, ali zaista sudjelujem i onom fizičkom dijelu organiziranja. Do svake investicije mi je stalo, to vjerujem svi znaju, neko će priznat, neko neće, ali evo, išao bi i na ove naredne izbore sa željom da ove projekte koje smo govorili, da ih sad ne nabrajam, da ih završimo. Evo, da je nakon ovog četverogodišnjeg razdoblja, ukoliko mi građani općine Petrijevce daju svoj glas, svoje povjerenje, da ovaj dio završimo sa željom. Ja sam došao u općinu Petrijevce s 33 godine, da ponovo imamo nekog mlađe kroz ovaj period, što bi ja volio reći, da se jednostavno profilira, ko želi istinski voditi taj dio, da to i građani primijete, vide. I evo, da jednostavno u onom narednom razdoblju posle ove 4 godine budem jedna prava potpora, pomoću, dokle god budem, rekao, psihofizički sposoban, dokle Bog da zdravlja, volje, želje da mogu raditi, uvijek ću biti na usluzi Petrijevcima. Znam da zaista imam širi krug ljudi s kojima surađujem, radim. Ne može to ni uprava, ne mogu ni samo predsjednici udruga s kojima iznimno dobro surađujem. Isto tako sa ustanovom od, ne znam, od škole, crkve, vatrogasne zajednice, vrtića, Crvenog križa, odnosno sve ono što
što čini jednu zajednicu, zaista imam suradnju dobru, imam dobru potporu sa velikom većinom građana, iznimno dobro komuniciram na različite načine, nekad susretom, telefonom, na različitim utakmicama, susretanjem u naselju. Svi znaju da obilazim često i 2-3 puta tjedno, praktički nema radova koji se izvodi, a da ne znam da su tu. Evo, na taj način vjerujem da znaju. Ako je to dovoljno kroz ovih 28 godina što su me upoznali, vjerujem da će mi dati povjerenje za još ove 4 godine. A ako ne, ja želim svima da Petrijevci budu i dalje. Naravno, uvijek mislim tu i na Satnicu, jer uvijek je općina Petrijevci, da budu zaista dobri, kvalitetni. E, kako bi ja volio reći, uvijek bi volio da smo neki top 10, Satnica sa naseljima do 500 stanovnika, Petrijevci do 2500. I evo, da se napravi sva komunalna, društvena infrastruktura, da bude kvalitetan život od kulture, zabave, sporta, ali isto tako od novorođeni, znači osnovne škole, srednje, vrtića, mladih, starih, ovo sve, da imamo sve te programe, da im se pomogne i da budu što zadovoljniji, da budu jednostavno mirniji, da budu, kako bi rekao, na radosti sebe i svoje sredine. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Što će biti na izborima, saznat ćemo evo vrlo brzo. Do neke sljedeće zgode. Doviđenja. Pa evo, hvala i vama na pozivu. Evo, što sam imao priliku da nakon duže vremena kažem malo više o Petrijevcima. Izbori će reći o svoje. Ja sam spreman dalje raditi. Ukoliko građani kažu da to nije to. Život ide dalje svakako. Život ide dalje. Evo, još jedan lijep pozdrav vama. Hvala na pozivu i evo, lijep pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Hvala vam još jednom, a hvala lijepa i vama poštovani gledatelji što ste bili uz male ekrane, što ste pratili i ovu emisiju Naš grad. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.